Danas smo ovdje jer pozivamo Ministarstvo zaštite okoliša da počne rješavati probleme, nagomilane probleme sa jednokratnom plastikom. Pozivamo Ministarstvo da hitno donese zakonske mjere koje će utjecati na smanjenje proizvodnje i potrošnje jednokratne plastike. Svi znamo da je ona veliki problem, ne samo za okoliš, već i za ljudsko zdravlje, i smatramo da Ministarstvo mora početi djelovati po tom pitanju. Ne samo da još uvijek nema nikakvih zakonskih rješenja, nego nije potaknuta niti javna rasprava o ovoj temi. Ministarstvo bilo najavljivalo da će pokrenuti javnu raspravu o izmjenama zakona kako bi se Europska direktiva o smanjenju jednokratne plastike implementirala u hrvatsko zakonodavstvo. Međutim, to se do dana današnjeg nije desilo. Još od prosinca 2018. godine trebamo se početi baviti tim pitanjem i transponirati Europsku direktivu. Međutim, ministarstvo, kažem, ništa nije učinilo po tom pitanju. Očigledno je da se kasni zbog pritiska gospodarske komore, odnosno hrvatske industrije plastike. Oni se brane na neki način tezom da ćemo izgubiti brojna radna mjesta u tom sektoru. Međutim, Hrvatska bi trebala razmišljati prema Europskom zelenom planu i kreirati mjesta koja su zelena radna mjesta. Da Zlarin postane prvi otok bez jednokratne plastike u Jadranu je krenula i zasniva se na entuzijazmu lokalne zajednice i nas volontera koji dolazimo i potičemo do toga. Međutim, primjer Zlarina, koliko god da je on pozitivan, nije nešto što može pružiti jedno sustavno rješenje za sve građane Republike Hrvatske koji zaslužuju zdravu okoliš i koji zaslužuju budućnost koju se nećemo sve skupo poboljšati u plastiku.